Tragom sna predstavljamo likovni opus umjetnika Mensura Porovića. Likovnost u snažnom intimnom kazivanju. Priču potpisuje kolegica Aldijana Guhtija. Bilo kroz likovnu, muzičku, teatarsku umjetnost je uvijek prilika da se na drugačiji način progovori o svojim promišljanjima, načinu življenja, pogledima na svijet i društvo. Upravo kroz 130 slika to je uradio umjetnik Mensur Porović. On je pokušao, kombinirajući male, srednje i velike formate, progovoriti o svojim snovima i sjećanjima. Otud i naziv njegove 14. samostalne izložbe Tragom sna. Tragom sna je nastavak jednog ciklusa koji je već neku godina radim u zadnje vrijeme, znači to su neki doživljaji mojih snova iz djetinjstva, iz rane mladosti. Sad ne znam da li su to snovi ili su sjećanja. Sam sa sobom još nisam raščistio jer neke stvari koje me iz djetinjstva se sjećam, da li sam sanjao ili su stvarno sjećanja, ali je to meni velika inspiracija da mogu da napravim ovako neki ciklus i ovih radova. I dok je nekada više radio sa tamnim tonovima, danas ovaj umjetnik se okreće vedrijim bojama. Rezultat je do njegovog sazrijevanja kao autora, dobivanja smjelosti da se bez bojazni od neshvatanja obrati ljubiteljima likovnog izraza. Malo sam više u početku prije nekoliko godina radio sa crnom bojom i sa ovim jakim crvenim, žutim bojama, dok u zadnje vrijeme se malo izbacujem postepeno, malo sam mijenjam i ja, tako da evo ima neki novi ciklus, nešto u zadnjih 6 mjeseci sam radio nešto malo sa više bijele, tako da ima i toga. Postavka Tragom sna predstavlja novi, jednostavniji, ali i svježiji iskorak umjetnika ka njegove likovnosti. Ove slike su ogledalo njegove duše na kojima je radio čak 5 godina. One su zapravo njegov način da kaže ne zaboravu, nečemu što se naziva djetinjstvo i dječja igra, čime zadržava svoju individualnost i čime stvara svoj umjetnički identitet.